Prema riječima direktora firme SEA, SEA Dalića, koji su izvođači radova na montaži reflektorskih stubova za osvjetljenje gradskog stadiona, radovi teku planiranom brzinom, ali da kišno vrijeme može usporiti radove. Juče smo počeli zvanično sa završnom fazom realizovanja ovog projekta, to jest montaže i podizanje stubova, reflektorskih stubova za osvjetljenje gradskog stadiona. Mogu da kažem još to da radovi teku kako treba, kad će biti završeni to ne može niko sad da kaže, sve nam je zavisno od vremenskih uslova. Uglavnom u narednih dan, dva, do subote nadamo se da ćemo da podignemo sve stubove. Kako je istakao pomoćnik gradonačelnika Edip Đerlek, ovo je jedan od najtežih dijelova posla, te da se ne očekuju nikakve komplikacije. Ne očekujemo neke nepredviđene stvari, ali je posao izuzetno težak i komplikovan. Radovi za sada teku sasvim normalno, nismo nešto nepredviđeni stvari skoro ništa imali. Oprema je uglavnom pristigla, sva još jedan stup u toku sutrašnjeg dana će stići. Radovi očekujemo da će da budu otprilike za početak otvaranja mosta igara, trebalo bi da stignemo sa ovim stupom. Iako je bilo ideje da se reflektori postave na krov postojeće nadstrešnice zapadne tribine zbog neodgovarajuće visine, jedini mogući način osvjetljenja stadiona je bio postavljanje ova četiri velika stuba. Istakao je pomoćnik gradonačelnika Elvir Hamidović. Jedini mogući način za osvjetljenje i održavanje noćnih utakmica na ovakvom stadionu je znači svakako postavljanje ova četiri velepna velika stuba sa reflektorskim osvjetljenjem. Inače, samo osvjetljenje stadiona će svakako podići nivo i održavanja fudbalskih utakmica i znači bit će moguće održavanje i noćnih utakmica, čak i nekih utakmica većeg ranga nego što su kod nas, znači ove prvoligaške. Vrhunac kvaliteta stadiona bit će onoga trenutka kada se bude izgradila južna tribina sa svojim sportskim hotelom, koji će biti jedan od najljepših objekata u Novom Pazaru, dodao je Hamidović.